sa svećenicima, redovnicama, redovnicima, bogoslovima i sjemeništarcima. Papa Franjo se susreo u katedrali Srca Isusova. Dva svećenika, fra Zvonimir Matijević i fra Jozo Puškarić, te redovnica Ljubica Škerija, pred papom su svjedočili o ratnim strahotama koje su preživjeli u Bosni i Hercegovini. Time su željeli ukazati na primjer patnje, ali i oprosta. Papa je nakon toga odbacio govor koji je već bio pripremio, te je počeo govoriti iz srca. Rekao je kako narod koji zaboravi svoju prošlost nema budućnosti. Nemate pravo zaboraviti vašu prošlost, ne da biste se osvetili, već da činite mir, kazao je Papa Franjo. Čovjek koji se posvetio Gospodinu, a ne zna oprostiti, ničemu ne služi. Oprostiti nekome neku grubu riječ, nekome s kim si se svađao, nije toliko teško, ali oprostiti onome ko te je mučio je teško. Oni su to učinili i oni propovijedaju o tome kako da se to učini.